Dobro večer, dragi gledatelji. Revizija pretvorbe i privatizacije koja je provedena u 50% privatiziranih poduzeća pokazala je da je u tim procesima 90-ih 370 tisuća ljudi izgubilo posao, društveni kapital smanjen je za 4 milijarde tadašnjih maraka, 22% poduzeća otišlo je u stečaj, izgubljeno je 2,8 milijarde četvornih metara zemljišta. Od 1556 poduzeća, samo njih 75 pretvoreno je po zakonu. Premijerka Jadranka Kosor još prije godinu dana obznanila je kako zastare za pretvorbeni i privatizacijski kriminal više nema. Predsjednik Josipović tvrdi da je postupanje državne revizije prema kojem ona ne podnosi kaznene prijave zbog kriminala u pretvorbi protuzakonito. Predsjednik polaže velike nade u simboličku snagu kažnjavanja privatizacijskog kriminala i smatra da će se na taj način poslati snažna moralna poruka da je kriminal nedopustiv. Bit će dovoljno da se barem 20 ljudi koji su učinili najveće prijestupe učini odgovornim za ono što su radili, misli predsjednik Josipović. Hoćemo li uskoro i u Hrvatskoj gledati uhićenja umočenih u pretvorbeni kriminal? To je pitanje kojim se bavimo u večerašnjoj Latinici s temom Zločin u privatizaciji nikad ne zastarjeva. Kako je tekla pretvorba i kakve je posljedice imala, vidit ćemo u velikoj priči Nataše Ban Leskovar koja govori o tome kako je u tom procesu upropašten nekad najveći i najuspješniji filmski studio u ovom dijelu Europe. Priča se zove Noćne more u tvornici snova. Ako ovih dana poželite na internetu pogledati što radi i nudi Jadran Film, nećete to moći jer je stranica u izradi. Što se zbiva u velikom kompleksu u Zagrebačkoj Dubravi nije jasno ni filmskim djelatnicima koji su desetljećima surađivali s Jadran Filmom. Ne znam uopće što je Jadran Film sada, čime se on bavi, što radi. Filmove ne snima to, vidim, domaće. Ne vidim da pravi neke koprodukcije koje bi bile značajne. Nitko ne zna što se tamo događa. U ovoj reportaži nećete vidjeti svima poznate i drage inserte iz nekih od stotina filmova snimljenih u produkciji i koprodukciji Jadran Filma, diva kojem su prije mnogo godina tepali mali Hollywood. Za prikazivanje filmskih inserata nismo dobili dozvolu od uprave tvrtke s objašnjenjem da takve dozvole daju samo za filmske i programe iz kulture, a ova reportaža, čini se njima, nije takav slučaj. Za razliku od danas, stare crno-bijele snimke pokazuju nam oduševljenje koje je vladalo dok se kompleks u Dubravi tek gradio. Kad bude dovršen i veliki atelje, bit će to pravi filmski grad, moćna tvornica filma, koja će služiti narodu i cijelom svijetu govoriti istinu o stvaralačkim mogućnostima našeg čovjeka. Mnogi su svjetski poznati glumci snimali pod okriljem Jadran Filma. To je bio daleko najveći filmski studio u Jugoslaviji koji je proizvodio golemu većinu hrvatskih igranih filmova, dakle animiranih i dokumentarnih, ne nego igranih. I bio je veliki davalac usluga stranim koprodukcijama koje su se puno snimale na teritoriju Hrvatske i Jugoslavije, što je stvorilo jednu tehničku ekipu i jedan korpus znanja oko Jadran Filma. 60-ih je Jadran Film koproducirao seriju filmova o Vinetuu, a zatim i špageti westerne. Italijani su voljeli snimati spektakle ovdje. Nedostajao je još samo Hollywood. I Hollywood je nanjušio da se ovdje isto može vrlo dobro raditi, da su uvjeti dobri, cijene pristojne, hoteli na nivou, vize nisu potrebne, dakle mnoge komparativne prednosti su bile tu. I tako je 83. godine Hollywood Reporter napisao da je Zagreb drugi po broju prekooceanskih produkcija hollywoodskih poslije Velike Britanije. U studijima Jadran Filma snimani su i neki filmovi nagrađeni Oscarima, Sofijin izbor i njemački Limeni bubanj. Snimao je tu i slavni Orson Welles, ekranizaciju Kafkina procesa. U koprodukcijama se zarađivao velik novac, no Jadran Film bio je generator i domaće produkcije. Jadran Film, recimo, ne znam koliko se to zna, ima tri jedina
jugoslavenska i tri jedina hrvatska filma, jer su to bili ujedno i hrvatski filmovi, koji su nominirani za Oscara za strani film. To je bila Cesta duga godinu dana, to je bio Deveti krug i to je Bitka na Neretvi poslije. Nakon pada Berlinskog zida nestale su komparativne prednosti Jadran filma. Počeo je rat i ovo područje strancima više nije bilo isplativo. Češki i mađarski studiji preuzeli su posao Jadran filmu. Treba međutim reći ne samo zbog problema samog Jadran filma, nego i zbog toga što su iza njih zaista stajale vlade sa poreznim politikama, sa različitim mjerama koje su podržale da se da koprodukcije upravo dođu kod nas, dok se kod nas dogodilo obrnuto, da smo imali recimo slučaj da kad se jedna koprodukcija pojavila da je otjerana jer su ih optužila su sotonisti. U takvim okolnostima je zapravo ta dimenzija Jadran filma potpuno nestala i bojim se nepovratno. Vrijednost Jadran filma u privatizaciji je procijenjena na sramotno malih 16 milijuna tadašnjih maraka. O tome je u više navrata, pa i u Latinici koja se bavila hrvatskim filmom, govorio Antun Vrdoljak, režiser i HDZ-ov povjerenik za film, koji je uvijek bio protiv privatizacije. Kad sam ja postavio prvo pitanje zašto se Jadran film procijenio sa isključivo 16 milijuna maraka vrijednosti, kad znamo da samo veliki atelje vrijedi barem 50. Kad sam postavio pitanje zašto je to tako, zašto se privatiziralo, zašto se to dalo za 16 milijuna maraka, tad mi je odgovorio tadašnji predsjednik vlade, a ko bi dao više? Pitao sam, zašto prodajete? Proglasiti Jadran film nečim što ne valja je bila jedna politika. Privatizacijom je Jadran film postao dioničko društvo. Prvih godina pola dionica imala je država, a pola mali dioničari. Krsto Papić bio je neko vrijeme kreativni direktor Jadran filma i tada je, sjeća se, za kupnju tvrtke bio zainteresiran i ugledni američki biznismen hrvatskog podrijetla Steve Bubalo preko svog rođaka Tonija Mandića. Ali to je propalo. Poslije kad sam pitao Tonija Mandića šta je bilo, zašto je to propalo, jer sam ja otišao u međuvremenu iz Jadran filma, rekao mi je, veli, kad je Steve vidio da kome se treba dati ovome novce, treba onome, ono, ovako, i veli, onda je veli, on odustao, digao je ruke od toga. Poslije su počeli ulaziti i drugi vlasnici, među njima i Vinko Grubišić, osnivač OTV-a i bivši HDZ-ov doministar za informiranje, navodno kumstvom vezan u sadašnjeg tajkuna Miroslava Kutlu. Na samom zalasku HDZ-ove vlasti, potkraj 99. godine, dionice Jadran filma koji su pripadale državi, dubioznim potezom prebačene su na privatizacijske fondove, pa kupljene od privatnih vlasnika. Mjesec i pol dana nisam upisivao te dionice. Imao sam velikih pritisaka. Ja ih nisam htio upisati, upravo zbog toga da ne bi imao tih objava. Boris, možete nam reći od koga su bili pritisci? Pritisci su bili od vlasnika. Stvarno mislite da su ti vlasnici kupili ono sa novcima taj Jadran film? Ne, nisu kupili sa novcima, nego su postali vlasnici na način koji je sudski proknjižen. Upućeni kažu kako je na kraju do većinskog paketa dionica Vinko Grubišić došao preko tvrtki koje su bile samo paravan za njega i njegove partnere. Još 2000. Ivo Škrabalo je kao saborski zastupnik od poznanika iz Jadran filma dobio dosije o privatizaciji tvrtke i proslijedio ga u Hrvatski fond za privatizaciju. Za jedno mjesec, dva, kad sam se raspitivao šta je tamo, Hrvoje Vojković mi je rekao, proučili smo, ali nažalost ima nečistih stvari, ali sve je to usklađeno sa zakonima koji postoje o pretvorbi i privatizaciji. Zato ja kažem da je pretvorba i privatizacija da su nesretno koncipirane i time su omogućile i zločinačku provedbu. Danas je Vinko Grubišić predsjednik uprave Jadran filma. I sve je ovo tek dio komplicirane priče o privatizaciji Jadran filma, koja uključuje mnogo poznatih lica, kulturne uglednike, medijske mogule i političke moćnike. Čini se ipak da se najmanje razmišljalo o Jadran filmu samom, o filmovima koje je dao publici. Međutim, ono što njegovu situaciju čini specifičnom je da sa Jadran filmom nije privatizirana samo zgrade, samo zemljišta, samo tehnika, samo ljudi, nego je privatizirana i kompletna memorija hrvatskog filma zbog toga što je predmet privatizacije postao i kompletan fundus filmova. Dakle, gotovo svi hrvatski igrani filmovi snimljeni do 90. su također ušli u privatizaciji, postali nečije vlasništvo. I nije problem samo privatiziranje filmova, već i prava na njih. Ja samo znam da se autorska prava apsolutno ne poštuju. Od negdje 98. pa do danas, koliko je to, je 12 godina, niti jedna lipa, niti jedna kuna nikome nije plaćena za autorska prava. Iako su ranije Jadran film, kakav je god bio, da bio to poštivao.
Redatelji će, kaže Papić, o svemu izvijestiti Europsku filmsku akademiju, a apelira i na pomoć predsjednika Ive Josipovića koji je pomogao riješiti problem autorskih prava hrvatskih glazbenika. Kad vidim te kolone radnika i toga, mogli bi i mi filmski autori koji smo još živi da isto stati u tu kolonu i reći evo i nama je oteto i mi smo obespravljeni. Posljednjih je godina Jadran Film sudjelovao u nekoliko koprodukcija, te se bavio uglavnom, koliko je poznato, davanjem usluga i TV produkcijom, a manje proizvodnjom filmova. Mislim da je temeljni problem Jadran Filma je da je on, nažalost, spada u one firme u Hrvatskoj, kojih je dosta, u kojima onaj koji ih je privatizirao nije bio zainteresiran za njihovu temeljnu djelatnost. Više od 100.000 četvornih metara na koliko se Jadran Film prostire, zapelo je za oko mnogima. Prije nekoliko godina dio zemljišta je prodan i ondje se sad nalazi veliki trgovački centar. Kako bismo doznali što se događa u Jadran Filmu, tražili smo izjavu predsjednika uprave Vinka Grubišića, ali on je to odbio zbog zauzetosti, istaknuvši da o toj temi želi razgovarati isključivo u studiju Latinice. Stoga smo zatražili pisano očitovanje s vrlo konkretnim pitanjima o tome što danas radi Jadran Film, kakva mu je vlasnička struktura, te koja je uloga samoga Grubišića u privatizaciji. Stigao je opsežni odgovor. Pokušaj obračuna s Jadran Filmom od strane interesnih krugova koje ugrožava ne samo djelovanje nego i postojanje Jadran Filma bio nam je najavljen ako odbijemo ponudu koje se ne smije odbiti. Kako nam pristojnosti i kućni odgoj nalažu, ucjene i reket treba uvijek odbiti, pa smo to naravno učinili i o tome pisano izvijestili HRT, HTV i Vijeće HRT-a. Ovim vas putem pozivam, ako zaista ne znate, da provjerite o čemu se radi, pa kad to učinite, a poštujete novinarski kodeks i elementarni moral, od naručene likvidacije odustanete. Ovakva nisko položena i bijedna manipulacija za račun interesne klike i ljudi iz sjene bi, u suprotnom osim ulaska u antologiju beščašća i medijskog mraka, značila i ogromnu štetu koju će netko na kraju morati platiti. Jadran Film je, otkad sam u načelu, u razdoblju 2005. do 2008. poslovao bolje nego ikada. U tom razdoblju ostvareni su najveći međunarodni uspjesi, te sam nakon desetljeća doveo u Hrvatsku hollywoodske produkcije. Suprotstavio sam se pretvaranju naše zemlje u veliki shopping centar, o čemu su mediji opširno izvještavali. U zadnje vrijeme smo istrpili najteže razdoblje neplaćanja i takozvane krize i kada uskoro, a nakon dopuštenja stranih partnera, objavimo informaciju o projektu koji smo ugovorili, bit ćete sretni jer ćemo, kao i do sada, u Hrvatsku donijeti veliki posao, a medijima dati prave zvijezde, ako je to uopće važno. Kad je riječ o aktualnim poslovnim teškoćama, predlažem da malo pogledate oko sebe, pa ćete odmah shvatiti o čemu vam pišem. Glede privatizacije, niti mene, a niti vas, nitko nije pitao ni o zakonu o privatizaciji, niti sam, baš kao i vi, bio uključen u prve kupnje i podjele dionica. To se dogodilo prije 15 i više godina. Time su se bavili neki drugi dobro raspoređeni ljudi, a ja sam se tada bavio, baš kao i mnogi, važnim stvarima, a ne svojim poslovima. Nakon toga dionice su, baš kao i druge dionice, na primjer uistinu važnih tvrtki INE, JANAF-a, Podravke, mijenjale vlasnike na burzi, kod bilježnika, u Zagrebu, u Donjem Miholjcu. I mogao ih je kupiti tko je htio. Kakav je naš magnum crimen u tome? Kakav smo mi i po kojem kriteriju u zemlji poput naše slučaj i privatizacijski skandal? Naravno nikakav. Ako mene pitate, nikada nisam bio zagovornik liberalne ekonomije, a naročito ne ovog tipa. Ali što da radim? Kako da to riješimo? Možda da pokrenemo revoluciju, baš kad vaša emisija bude emitirana na simbolički 29. studenoga. Da odlučimo da povijest unazad promijenimo baš mi. Da skršimo ustav, ukinemo privatno vlasništvo, otmemo ono čega bi se neki htjeli dokopati i provedemo ne opću nego po izboru vašeg najdražeg gosta, a nije drug Tito, selektivnu nacionalizaciju. Ili da se prisjetimo zajedno da je Pol Pot bio zapovjednik Ora Sava 1968. godine i da u njemu nađemo uzora. Da kao fašnik ili vješticu spalimo baš mene ili možda cijeli Jadran Film. U razgovoru sa zaposlenicima Jadran Filma koji su htjeli ostati neimenovani, doznali smo da već mjesecima traju problemi s isplatom plaća. Na ulazu u tvrtku pak nismo više našli ni ploču da se upravo ovdje nalazi nekad najveća filmska tvrtka na ovim prostorima. Što je danas Jadran Film i što će od njega nastati? Odgovor čekaju i svi oni koji su u njemu nekad rado boravili i snimali, kao i oni koji su uživali u filmovima koje nam je donosio. Nataša Ban Leskovar, Latinica.